Vi ste, evo, prije svega, dobrodošli ponovno u Crnoj Gori. Hvala lijepa i još bolje da se našli. Koji je prije svega povod dolaska? Jučer ste posjetili Podgoricu i imali niz sastanaka. Možete li nam više nešto reći o dojmovima tih susreta? Pa naravno, uvijek kada dolazim u Podgoricu, a zapravo mi je drugi put neizostavno, isto tako posjetim i Hrvatsku zajednicu u Boki Kotorskoj. Jučer sam bio cijeli dan u Podgorici, razgovarao sam sa crnogorskim vlastima, s mojim kolegom Radulovićem, o našim zajedničkim temama. Mi smo ne samo dobrosusjedske zemlje, nego prijateljske i partnerske, tako da su mi i dojmovi sa tih razgovora doista upečatljivi, snažni, nadahnuti. Naravno da isto tako imamo, kao i svake zemlje, uvijek i ona pitanja koja treba unaprijediti, dogovoriti, zatvoriti, imamo neka otvorena pitanja. Razgovarali smo, na primjer, o isto boljem položaju i hrvatske zajednice u Crnoj Gori, poglavito ovdje u Boki Kotorskoj, ovdje tradicionalno zapravo žive već stoljećima, znači od pamtivijeka Hrvati, a ovdje svaki kamen, svaki zidić svjedoči zapravo je dokaz o prisutnosti Hrvata, kršćana, katolika. Ovdje zapravo evo i najstarija katedrala, zapravo starija kao što su i mnogi rekli od američkog kontinenta ili nekih drugih starih povijesnih građevina unutar Europe. Znači da je Boka Kotorska upravo jedna prava paradigma kulture, tradicije, kršćanstva i na to smo jako ponosni da je i ovdje, evo danas i znanstveni skup koji govori, koji je posvećen o identitetu, hrvatskom identitetu Hrvata u Boki Kotorskoj i sada mi ovdje želimo i potpisali smo deklaraciju, dakle da se s jedne strane Republika Hrvatska uključi u obrazovni kurikulum kako bi se hrvatskim đacima, učenicima još više približila spoznaja da blizu granice zapravo Hrvatske, dakle, žive stoljećima Hrvati. To je jako važno, njegovati zapravo taj osjećaj da ne žive samo Hrvati, znanje nekako opće, da ne, dakle, Hrvata ima izvan Republike Hrvatske, ali od toga moramo imati jedno strukturirano, jedno sustavno, sistematizirano znanje. I zato je dobro uvrstiti u predmetni, znači, taj nastavu, kurikulum, isto tako Hrvate u Boki Kotorskoj i njihovo kulturno nasljeđe. A s druge strane, isto ovdje crnogorskoj vlasti želimo sugerirati da i kada turisti dolaze u Crnu Goru, bila se i Boku Kotorsku, da i u ovim vodičima, da se možda preciznije govori upravo o ovom hrvatskom kulturnom, kršćanskom identitetu. Kada se govori o nekakvim spomenicima, kulturnoj baštini, da možda tu bude više dakle, preciznije o tome. To smo danas čuli jesto, u ovim raznim govorima, vrlo izrazito i od bio gospodin Miljan Gogić, bio je isto tako iz biskupske, iz Kotorske biskupije, bili su ovi mladi studenti iz Zadra, Zadarskog sveučilišta. Tako mislim da to je jako dobro o tome govoriti, što više kako bismo neki način svi zajedno osjećali tu jednu zajedničku pripadnost. A sigurno da je hrvatska zajednica u Crnoj Gori i pridonosi to jednoj ljepoti, jednom bogatstvu zapravo i same Crne Gore. Upravo to su mi rekli i svi moji sugovornici jučer u Podgorici, da oni jesu tako na stanoviti način ponosni na kulturno hrvatsko nasljeđe i Hrvata u Boki Kotorskoj. Susreli ste se jučer s predsjednikom Hrvatskog nacionalnog vijeća, gospodinom Dekovićem, s predsjednikom Hrvatske građanske inicijative, kao i hrvatskim udrugama. Što mislite o gubitku poslaničkog mjesta u Skupštini Crne Gore? Koliko će to utjecati na hrvatsku zajednicu? Pa, moram iskreno priznati da prošle godine kad sam bio, evo, točno je 11 mjeseci, znači negdje 4. i 5. lipnja, da sam imao neki način optimizam, njegovao sam optimizam da ćemo nastaviti, da će Crnogorska skupština imati jednog isto tako hrvatskog predstavnika, međutim da se dogodilo ipak taj jedan neočekivani obrat.
iz svega treba nešto naučiti, vidjeti kako se može ići dalje. Mi smo tada i hrvatska vlada i Andrej Plenković, premijer, je dao podršku Hrvatskom nacionalnom vijeću vodstvu te krovne organizacije koje okuplja sve hrvatske udruge u Crnoj Gori. Sad sam isto ovdje ponovno se sreo sa gospodinom Dejkovićem, gospodinom Vuksanovićem pa i drugim predstavnicima udruga. Ja bih ovdje doista, s obzirom na ovu sadašnju vrlo jednu dobru, uspješnu, plodnu suradnju i jedno dokazano, istinsko, kvalitetno, strukturirano zastupanje Hrvata ovdje u Crnoj Gori, mi bismo rado vidjeli, znači, gospodina Dejkovića, dali bismo snažnu podršku njegovoj kandidaturi, podržali bismo njegovu kandidaturu. Dakle, mi znamo, dakle, vjerojatno će biti drugi kandidatura, ali mi znamo zapravo njega, svatko ima se pravo kandidirati, ali kako smo mi prošle godine podržali Hrvatsko nacionalno vijeće i sve, znači, i onaj veliki rad, veliki posao, velika djela koji rade u interesu očuvanja hrvatskog nacionalnog jezičnog kulturnog identiteta u Boki Kotorskoj u Crnoj Gori, tako i mi smo i sada dali tu snažnu podršku gospodinu Plenkoviću i njegovim suradnicima. Evo, po vama, kolika je potpora Republike Hrvatske, hrvatskoj manjini u Crnoj Gori i da li bi neke stvari mogle biti ipak bolje? Pa mogli bi, znate, ne treba se sve zapravo mjeriti financijski, znate. Ono što je bitno, jasno, financije uvijek, pitanje je, znate, kad definirate zapravo je li novac sreća, mislim, novac nije sreća, ali umiruje. Jasno da, ako sad, recimo, smo jučer čuli da bi trebala izlaziti neke publikacije na hrvatskom jeziku, kako će izlaziti, dakle, ako nema novaca? Tu je bitno, znači, tu je financijska pomoć nužna. Materijalna pomoć je nužna. A mi imamo središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske koji doista aktivno radi na tom planu. Mi imamo isto tako, jučer sam govorio, i mogućnosti korištenja europskih fondova. Hrvatska je članica Europske unije, on može preko određenih programa prekogranične suradnje, ali isto tako i temeljem razvojne pomoći koja je sastavni dio zapravo službi u Ministarstvu vanjskih poslova. Tako da razne modalitete, to je nama predstavlja izazov, možemo zajedničkim snagama pronaći i možemo raditi na onim projektima, mislim, koji su ovdje privilegirani, u smislu koji su ciljani projekti, usmjereni, ciljano prema snaženju, jačanju hrvatskog nacionalnog, jezičnog, kulturnog identiteta, i mislim da Hrvatska će podržati svaku takvu inicijativu. A naravno, vidite da nas je COVID-19 sve skupa usporio u tom planu, da su i zbog COVID-a su i gospodarske aktivnosti usporene, putovanja i tako dalje. Posjete, turizam je neki način oslabio s obzirom na potrebu pridržavanja epidemioloških mjera, ali nadamo se sada kad se svi procijepimo... Da će se stabilizirati. Hrvatski je slogan sigurno ostanite u Hrvatskoj, safe stay in Croatia, da se procijepi cijelo hrvatsko stanovništvo, kako bismo doista mi, oni koji smo gostoprimci, kako bismo dali doista sigurnost našim gostima, turistima koji tradicionalno posjećuju Republiku Hrvatsku. Spomenuli smo brojne sastanke, zaista vam je raspored bio ispunjen čitava dva dana, jutro znanstveni skup, sada idemo prema otoku Gospa Škrpila kada će se određeni zaključici potpisati. Evo, za kraj jedna poruka hrvatskoj manjini u Crnoj Gori. Ostajte sigurni, uvjereni da će Republika Hrvatska, sve institucije njene biti uz Hrvate u Crnoj Gori. Iako smo možda fizički udaljeni, ali su Hrvati u Crnoj Gori u našem srcu. Znači, to je blizina i mislimo na njih. Nikada neće biti zaboravljeni, nikada neće biti ostavljeni. Dakle, želimo ih snažno ohrabriti s uvjerenjem da ćemo pratiti njihov rad, da ćemo se boriti za što bolji položaj, status u Crnoj Gori, kako isto tako u skupštini, u institucijama vlasti,
kako bi bili doista ono što su mi jučer i obećali i svi potvrđivali, zapravo moji sugovornici u Podgorici, kako bi doista bili ravnopravni građani Crne Gore, lojalni građani Crne Gore, što oni jesu, ali kako bi oni mogli dakle, ispoljavati svoju i uživati vjersku slobodu nacionalni kulturni hrvatski identitet. Hvala vam na istvenom vremenu, želim vam sretan povratak kući, ponovni dolazak ubrzo i nadam se u nekim boljim okolnostima. Hvala vama i vidimo se opet, jer izgleda tu sam češće nego što je... Počeli ste češće. Da, da, da. Tako da nadam se da će opet biti prigoda opet doći u Tursku. Hvala vam na svemu što radim. Molim lijepo, hvala vama.